Posjetili smo Hrvatski vrtić, osnovnu školu i učenički dom u Santovu, gdje uskoro treba početi druga faza izgradnje novog dijela škole i učeničkog doma. Prošle godine je prihvaćena vladina potpora za izgradnju, prvo od 70 milijuna, a potom od 430 milijuna forinti, a u tijeku je i raspisivanje javne nabave. Mi smo pri kraju prijašnjeg mandata odlučili da ćemo pokušati infrastrukturalno obnoviti naše obrazovne centre. To je učinjeno u Sambotelu prije dvije godine. U tijeku je obnova, odnosno izgradnja jedne nove zgrade u obrazovnom centru Miroslava Kreže u Pečuhu, a vjerujem za koji mjesec će biti i započeta druga faza izgradnje zgrade u obrazovnom centru u Santovu. Mi smo krajem prošle godine, evo, bukvalno zadnji dan, 31. prosinca, negdje popodne u 2 sata, dobili svotu od blizu 500 milijuna forinti za te planove. U tijeku su pripreme, znači za 10 dana bi mogli raspisati javnu nabavu i ja se tako nadam da u roku od možda jedno 2 mjeseca bi mogli početi radovi. I najveći cilj je da za školsku godinu 2022/23 da već počnemo u novoj zgradi. Evo, u to smo u dogovoru sa ravnateljem dogovorili jedan takav plan. Ja vjerujem da će to biti za nas zadovoljstvo i djece, roditelja, nastavnika i cijelog sela i da ćemo uspjeti u svojoj namjeri i s time još možda i privući djecu, ne samo iz Bačke, možda iz Vojvodine, jer stvorit ćemo uvjete za jednu školu za 21. stoljeće. Škola je počela raditi još 1946. godine, te ove godine slavi 75. obljetnicu. Pitali smo ravnatelja ustanove Josu Šibalina da nam govori o povijesti i o planovima izgradnje novog dijela škole. Ova škola ima jednu veoma bogatu povijest i mogu reći da smo veoma ponosni na nju, jer je, evo, sve do današnjih dana se održala i u svojom funkciji održala i proširila čak svoj, možemo kazati, rad, budući da je jer škola tamo 70. godina postala okružnom školom, što znači da je prihvaćala učenike iz cijele naše regije, dakle Bačke, čak i šire. A danas, jeli, od 2000. godine, kada je Hrvatska državna samouprava preuzela ovu ustanovu na održavanje, i to je bilo presedan, budući da je to prvi put u povijesti se dogodilo da se stvara kulturna autonomija, jeli, i da Hrvatska državna samouprava je među prvim od narodnosti preuzela jednu ovakvu odgojno-obrazovnu ustanovu kao što je naša škola. Hrvatska državna samouprava je uspjela da dođe do potpore, jer tako da sada isto nam stoji na raspolaganju dosta velika svota za ostvarenje u potpunosti onoga sna ili plana koje smo usnili tamo, možemo kazati, 2010. da se u potpunosti izgradi, jer taj učenički dom. I učenički dom se predao, novi učenički dom, 2011. godine, a sada slijedi izgradnja druge faze učeničkog doma, koje će biti ujedno i prostorije za učenike viših razreda, tamo će biti smještena i viši razredi, tako da ćemo onda imati kompletnu, možemo kazati, obnovljenu školsku zgradu i za niže i za više razrede, a ispod učeničkog doma se nalazi jedan suvremeno novo izgrađeni vrtić za naše mališane, tako da možemo reći da, evo, škola će biti za primjer svim okolnim školama, a isto možemo biti svi ponosni Hrvati u Mađarskoj da ćemo imati jednu takvu ustanovu izgrađena za odgoj i obrazovanje naše djece i naših naraštaja za budućnost. Stari učenički dom je već ispražnjen i čeka rušenje, a na njegovo mjesto će se izgraditi novi učenički dom i učionice za više razrede. Po planu, radovi trebaju biti gotovi u roku od godinu dana, te sa otvorenjem novog zdanja mogu proslaviti i 75. obljetnicu otvorenja škole u Santovu.